Dobro jutro i vama. Je, u pravu ste, imam jednu zanimljivu izložbu, ali prije nego što krenem sa izložbom, moram samo Karmeli reći da su mi jutros gospođe s otoka Ugljana, dok sam se vozio u Preku, rekle da je obavezno kažem da je nova frizura tako genijalna da izgleda ko mladica. Eto, inače bi me, ubile bi me da to ne kažem. Dakle, vratimo se na izložbu. Izložba je vrlo zanimljiva, međutim, za ovako rano ujutro ima predug naziv koji, nažalost, nisam uspio memorirati, ali zato imamo tu stručnu osobu koja će nam sve reći. Dakle, nalazimo se Zadarskom arsenalu, jednom impozantnom prostoru koji evo već dugi niz godina je bilo grada Zadra. S nama je Sanja Perković iz Arsenala. Dobro ti jutro. Dobro jutro i tebi, Ivice. Dakle, za vas koji imate bolju memoriju ujutro, kaži našim gledateljima kako se zove izložba punim nazivom. Evo, za tebe, Ivice, izložba se zove Zadar sjećanja, a za sve gledatelje Hrvatske radio televizije izložba se zove Građanski život i industrializacija grada Zadra u 19. i 20. stoljeću. Čekaj, što znači da ima dva naziva? Jedan za mene, jedan za ostale ljude. Jedan je stručni, a jedan je za tebe. Super. Što sve možemo vidjeti na ovoj izložbi? Evo, ovdje vidim čak nekakav pribor za manikuru iz 1900. godine. To je fenomenalno. Dakle, žene su već tad stavljale falša nokta. Ovako, mi nismo prikazali izložbu i život u gradu Zadru samo kroz fotografije. Ja bih svakako napomenula da su u našoj galeriji izložene fotografije braće Brkan, braće Novaković, Jose Špralje, znači svih velikih zadarskih umjetnika o kojima se i ne treba puno reći, a isto tako i dosta uporabnih predmeta, kao što se vidi ovaj kozmetički pribor, namještaj, iza nas je i klavir, stara zadarska nošnja, a isto tako i mnogo pribora zadarskih zanatlija, kao što su primjerice ovdje i bačve velikog zadarskog bačvara Šime Medića, pa čak i pribor i zadarskih barkajola kao što su vesla, ne možemo ih sada vidjeti, su na drugoj strani galerije. Ali zato vidimo ovaj ogroman fotoaparat. Iza nas je ogroman fotoaparat. Iza nas je ogroman fotoaparat i dosta stvari iz zadarskoga kina. Znači, Zadar je grad sa tri kazališta, sa kinom. Znači, puno je zadarske povijesti koja nije eksponirana i zato pozivam sve svakako da dođu i da malo ožive sjećanja na Zadar. Do kad izložba traje? Izložba traje do 1. rujna. A čuo sam da imate zanimljivu varijantu kad kupiš ulaznicu za izložbu, na izložbi dobiješ i što? Tako je, u sklopu našeg ljetnog koncepta rada je otvorena i vinoteka Arsenala, tako da je u cijenu uključena i degustacija vina, a svi oni ljubitelji vina mogu i pogledati koja vina zadarskog kraja mi nudimo. Dakle, prerano nam je za jutro da bismo probali vina kada bude emisija Dobra večer Hrvatska, ja odmah bukiram sve ove degustacijske javljanja iz Arsenala. Vidim tu zanimljive fotografije, to su nekakva zadarska gradska gospoda iz prošlosti, pretpostavljam. Ovo su fotografije braće Novaković, a ovo što vidimo na slikama je obitelj Novaković i poznate zadarske lokacije. Super, evo tu prepoznajem nekoliko lokacija, vrlo zanimljivo. Zadar se dosta promijenio bome kroz stoljeća, no ono što je zanimljivo, Arsenal je nekako tu konstanta. Vječan. Da. Što imamo ove godine? Dakle, slavi se... Slavi se 10 godina Arsenala. Ja bih pripomenula da je u 60. godinama Arsenal bio otvoren u svrhe ribarske izložbe, a 2005. revitalizacijom on postaje ono što je i danas. Znači, prostor u kojem se događaju različita zabavna, kulturna događanja. Tako ćemo i ovu 10. godišnjicu proslaviti ekskluzivnim koncertom Sister Sledge. To su legendarne kraljice disco ere, tvorci hita We Are Family, za sve one koji ne znaju. Dakle, to je jedan koncert za sve nas koji smo malo stari, koji smo svojevremeno uživali u glazbi. E, kad smo već kod glazbe, gle što vidimo ovdje. Vidim jedan zanimljiv gramofon, nemam mi samo reći da radi. Radi, Ivice, mislim da bi ga trebali sad isprobati. Je li, sva sreća, pa bildam, pa ću moći. Evo, čekaj, dakle, trebamo zavrtiti ovu ručicu. Ići ću ga zavrtiti okay. Prema napred. Ups, polako. Usto ću ga i razbiti. 1915. je. Koliko ga treba vrtiti? Polako, polako, polako. Ups. Hoćemo ga pustiti. Ajde da vidimo li radi. Ajmo probati. Dok je još živ. Pa čovječe, to stvarno radi. Ne možeš vjerati, dođe mi odmah da zaplešem. Što smo rekli, iz 1915. je. Tako je, građanski život grada Zadra sjedili su u onakvom namještaju pored klavira kakvog smo vidjeli na početku galerije i vjerovatno bi upalili ovaj gramofon i uživali u nekim kavama, čajevima ili možda vinima.
Super, Sanja, odlično. Evo, dakle, pozivam sve naše sugrađane i turiste, naravno, da dođu i pogledaju ovu izložbu. Izložba je tu još dovoljno dugo, tako da imate vremena. Toliko od nas za ovo prvo javljanje. Mi ćemo se sada pripremiti za naše drugo javljanje u kojem vam imamo jedno malo glazbeno iznenađenje. Eto, toliko za sada. Uz mandoline, definitivno. Nismo pripremili mandolinu, imamo gitaru, ali evo prije nego što zapjevamo i odradimo taj dio, ja ću vam samo reći jednu stvar. Unatoč tome što je tek 8:40, mi se u Zadru topimo kod čvarci na laganoj vatrici. Gosti su lagano već izgubili nekoliko kila, tako da je ovo izvrsan način dijete. Turistička sezona je u špici. Dakle, brodovi napuštaju gradsku luku i odlaze na izlete. Stižu stranci sa ogromnim jahtama. Mi smo probali ukibiti, je li neko poznat, ali nije. Nekakva razmnažena engleska dječurlija, vjerojatno ovi što partijaju po gardenu. No, svi vjerujem već znaju da je počela nova sezona prijava za Voice, veliki HRT-ov spektakl koji je ove godine apsolutno pomeo svu konkurenciju, tako da prijavljujte se ljudi ako mislite da dobro pjevate, a osoba koja je prošle godine mislila da dobro pjeva i prijavila se na Voice i dobila i potvrdu da dobro pjeva je i moja današnja gošća. Dakle, s nama je evo ovo jutro izdvojila vrijeme i Elena Stela, Zadranka, natjecateljica ovogodišnje sezone Voice-a, pa dobro ti jutro. I tebi također. Daj nam samo predstavi i svog kolegu da ne bi bilo da je samo za uljepšati kadar. Naravno, nije samo za uljepšati kadar. Ovo je Matej Mitrović, inače gitarista, i mi pjevušimo zajedno i sviramo. Onako, u WC-u koji ja potušem. Tako je, i ta varijanta, samo ne zajedno, ono samo svome. Daj mi reci, što se promijenilo u tvom životu od Voice-a? Sve se promijenilo. Naprimjer, kumice ti daju na tržnici jeftinije robu i to? A, to nikako, nema džabenu stare babe, znaš kako je kod nas, ali ne šali se. Ma, naravno sve je drugčije, ljudi te prepoznaju. Ljudi su susretljiviji, onako, dobra uglavnom dobra atmosfera, dobar feeling. Ti si jedna od onih rijetkih koji nisu kirurški odstranili bend odmah nakon nekakvog solo uspjeha. Dakle, ti dalje radiš sa svojim bendom, pa kako vam ide? Jel imate gaža, sad je ljeto, ima li što na vidiku? Ma naravno da ima, mislim, moj bend Dirty Harry je dio mene, ja sam dio njih i... onako, oni su znjedrili mene, tako reći, uz njih sam se oblikovala dosta i danas sam jesam djelomično ono što jesam radi njih, tako da naravno da dalje nastupamo zajedno i u ovoj varijanti akustično sa Matejom, tako da eto. Jesu li ti pristupili možda kakvi izdavači, jesi li možda nešto dogovarala sa svojim mentorom, dečakom? Pa imam planove naravno, ne konkretno sa dečakom, ali imam planove za autorske stvari sa određenim ljudima i to će, kad bude vrijeme za to, ću naravno zvati tebe da ti kažem. Naravno, mi ćemo to sve prijaviti u Dobro jutro Hrvatska, a sad bismo lagano mogli i zasvirati, pa što ćemo čuti? Pa čućemo nešto onako za jutornje obuđenje od... kako se zove na stvar? Sreć, bravo, sreća, da, sreć. Sva sreća, pa znamo što ćemo čuti. Ja ću zaplezati u pozadini, a vi slobodno udrite. Može. I've been thinking about what you have done to me. The damage is my deeper than you'll ever see. Hit me like a hammer to my head, yeah. I want the way you push or where you led. Oh no, why did you do it? Why did you do that thing, baby? Bravo. Why did you do it? Why did you do that thing, baby? Ooh. The only one who knows the truth, man, is him and me and you. What you have done to me, the damage is my deeper than you ever see. Hit me like a hammer to my head. I wonder where you push or where you led. Oh no, why did you do it? Why did you do that thing to me, baby?